Es alaikum. U davna vremena živio jedan car koji je jako volio život. Želio je vječno živjeti i biti car. Imao je običaj na svome dvoru priređivati skupove na koje je pozivao sve dvorjane, savjetnike i velikaše. Zadaća svih bila je da za ovakve skupove pripremi za cara poneku mudrost ili zanimljivost. Na jednom od tih skupova caru se obrati jedan starac, mudar i učen čovjek, riječima Ja znam za drvo koje rađa voćem života. Kogod pojede voćku stog drveta, živi vječno. To drvo raste u Indiji i poznato je kao drvo života. Znajcare, ko tog stabla voćku ubere, taj neće nikada ostariti niti umrijeti. Kada car ču ovu priču, veoma se obradova, pa upita učenog starca. Ima li to drvo još neko ime? Starac mu odgovori da je to sve što zna o tom drvetu. I napusti skup. Car je dugo razmišljao o starčevim riječima, pa odluči po svaku cijenu naći to drvo, pojesti njegov plod i steći vječni život. Već je vidio ostvarenje svoje želje da vlada nad ljudima sve dok svijet postoji. Pozva jednog od svojih dvorjana i naredi mu da odmah krene u Indiju, da pronađe drvo života i da mu donese njegove plodove. Obeća mu veliku nagradu ukoliko uspije, ali mu i zaprijeti da ga čeka okrutna smrt ukoliko se vrati bez plodova s tog drveta. Naredi mu i da požuri, jer se bojao da ne umre prije nego što proba voće života. Carev dvorjanin se odmah spremi i pođe na put za Indiju. Putovao je Indiju mjesecima. Posjetio mnoga mjesta. Susretao mudre i učene ljude, ali nikomu nije znao ništa reći o tom drvetu. Toliko je tražio drvo života, da mu se ljudi počeše smijati i izrugivati se s njim. Neki ljudi su ga opet bodrili da nastavi i da ne odustaje od potrage govoreći mu da će sigurno na kraju uspjeti. Tako su prošle i godine, a drvetu ni traga ne bi. Na se umori i odluči se vratiti, skrhan bolom i tugom, znajući da ga čeka sigurna smrt. Usput sazna za jednog mudrog šeija, koji je ljudima pomagao i rješavao sve što ih je mučilo. Carev dvorjanin se silno obradova i odluči da i on posjeti tog mudrog čovjeka, nadajući se da će mu pomoći i riješiti ga nevolje u kojoj se našao. I doista, nađe mudrog čovjeka, sjede pred njega i ispriča mu cijelu priču o svojoj potrazi za drvetom života. Svoju priču zaključi riječima. Onaj starac je neistinu rekao, jer za to drvo niko nije ni čuo. Mudri čovjek se nasmija i reče. Starac je istinu rekao. To drvo doista postoji. Do tog drveta ne može svako doći, jer ono ne raste iz zemlje. Dvorjanin se začudi. Šejihovim riječima, a on nastavi. Znanje je drvo života. A samo čovjek koji traži nauku može okusiti plodove ovog drveta. Mnogo je blagodati koji ima znanje rađa. A vječni život je tek jedna od njih. Carev dvorjanin svati šta je drvo života. Svati i da njegov car nikada neće okusiti plodove tog drveta, zahvali ihu i krenu natrag u svoju zemlju.